Dobro, skrebaš, to ti se mi sve otvorilo. Jeste sad ti? Cilj nam je u godinama pred nama razviti nove alate i mehanizme održivog korištenja i planiranja prostora grada, osuvremeniti prostorne planove novim spoznajama i europskim smjernicama te uvesti kontrolne mehanizme koji će onemogućiti ono što možemo nazvati fragmentirani urbanizam bez prepoznatog javnog interesa i bez stvaranja nove urbane kvalitete. Meni je prije svega veliko zadovoljstvo pozdraviti vas u ime cijele Vlade Republike Hrvatske na otvorenju ovog regionalnog sajma i prve konferencije o kulturi, građenja i održivom razvoju. Ova konferencija dolazi u pravom trenutku, u vremenu obnove i gospodarskog oporavka od posljedica pandemije koja je još uvijek u tijeku. Konferencija nam pruža prigodu da sagledamo izazove s kojima se suočava Hrvatska, s kojima se suočava Europska unija, ali i da označimo procese koji nam otvaraju razvojne mogućnosti u ovom desetljeću za koje sam više puta kazao da će biti ključno razvojno desetljeće suvremene i slobodne Hrvatske. Svjedoci smo klimatskih promjena i drugih globalnih ugroza koje stvaraju potrebu za većom otpornosti države i društva na sve krize. Hrvatska je kao dionica Pariškog klimatskog sporazuma, Programa Ujedinjenih naroda za održivi razvoj do 2030. i drugih evropskih i globalnih inicijativa privržena globalnim ciljevima održivog razvoja, prije svega kako bismo dali svoj doprinos borbi protiv klimatskih promjena i njenih gospodarskih i društvenih posljedica. Pritom smo svjesni da u skladu s našim mogućnostima moramo ići u smjeru održivijeg modela razvoja gospodarstva. Uz djelotvorno korištenje svih naših prirodnih resursa i brigu da nitko od naših građana ne bude isključen iz tog procesa. Novi izazovi traže nove pristupe i rješenja, a Europska unija i Hrvatska prilike vide u zelenoj i digitalnoj transformaciji gospodarstva i društva. Kroz povijest Europa je uvijek bila jedna od predvodnica globalnog razvoja i standarda, prije svega u umjetnosti, arhitekturi, urbanom razvoju, dizajnu, kulturi i tehnologijama, što nas je sve dovelo do visokog stupnja razvoja i standarda. Još od 2019. Europska unija je svjesna trenutka i potrebe za transformacijom na bolje, kako bismo očuvali visok stupanj razvoja, ali i dodatno gospodarski rasti bez štete po okoliš i prostor u kojem živimo. Drugim riječima, Unija i Hrvatska ima ambiciju svaki segment društva učiniti boljim i podići kvalitetu života za sve. Evo, Wienerberger, velika firma. Da, četiri tvornice, zapravo. Hvala.